večer svima. Dobrodošli na pomalo neobično predstavljanje knjige u pivnicu. Ne mogu reći da mi to smeta, jer Salezijana je očito jedna od rijetkih firmi koja dopušta radnicima da piju za vrijeme radnog vremena. Ako su hipsteri oni koji prkose prevladavajućim trendovima, prevladavajućoj kulturi, ako su to ljudi koji su svoji, pa onda su katolici najveći hipsteri. Pa zato što su katolici oduvijek zapravo bili svoji, oduvijek su bili originalni, izvorni i oduvijek su prkosili nekim trendovima, zato nisu ih prihvaćali samo zato što su trendovi. Eto, to je njemu bilo zgodno i to je zapravo bila početna ideja. Hvala lijepa. Sad je to Čekaj, potpuno. Ja ću ovako staviti pa ćemo se mi... Može. Evo, ljudi živjeli. Možemo i nazdraviti, sad su svi dobili. Živi bili, hipsteri bili. Kod kuće nemamo uopće televiziju, nego na razne druge načine. Najčešće online pratimo i katoličke medije, predavanja raznih molitvenih zajednica, puštamo slavljeničku kršćansku glazbu ili, ne znam, slušamo podcast Meta Freda. Evo, kad sam kod tih korištenja tehnologije i aplikacija, evo, ujutro kad se probudim, najčešće kad uzmem mobitel, prvo otvorim Book.hr i slušam dnevna čitanja dok pripremam doručak za obitelj. Kad sama se vozim u auto, uključim YouTube od tajstva krunice koja se mole na taj dan, evo, kako bi mogla i tijekom vožnje moliti. Evo, sa suprugom nastojim baš ustrajati u tome da vodimo djecu svaki dan, odnosno kad god mi idemo na misu, bez obzira na to u kojoj su djeca trenutno fazi ili koliko su glasna taj dan. Evo, ne znam, na blagdan Gospe Karmelske radim jestive škapulare i to je samo evo, jedan način kako obilježavamo liturgijski život u obitelji s djecom. Trudimo se djeci, iako su mala, već sad prenijeti istine evanđelja, pa evo tako stariji sin ulazi u lift posljednji kako bi izašao prvi, jer tko je prvi bit će posljednji, a posljednji će biti prvi. Evo, iz takvog nekakvog života proizašla je nekako spontano evangelizacija preko društvenih mreža, konkretno preko Instagrama. Evo, i tu se istaknula bih tu zapravo da se formirala jedna mala virtualna zajednica mladih supruga i žena, majki, zove se Mama Moli. I četvrtkom navečer obično molimo krunicu, žene svjedoče o svom vjerničkom životu. Evo, dijelimo nekakve poticaje, iskustva i međusobno se potičemo za rast u vjeri. Osim toga, evo, uz nekakav sigurni posao koji imam, evo, s mužem vodim i obiteljski obrt Magnificat i mi izrađujemo tu razne predmete s katoličkim porukama. I većina malih biznisa koji se bave time, oni se fokusiraju na žene kao glavne klijente, evo, a mi najviše razvijamo zapravo proizvode za muškarce. Na primjer, muževne krunice i desetice, kako mi to volimo reći, za prave muškarce. Lako ti je biti hipster u Hrvata, lako ti je biti, evo, Marin Periš u Zagrebu ili u Splitu, ajde ti budi hipster u Petrinji i Sisku, ima takih ljudi, ja to volim pratiti. Lako ti je biti katolik u Hrvatskoj. Ja se puno puta razmišljam kakav bi ja bio katolik u nekoj zemlji, bilo di u južnoj hemisferi, gdje nam stvarno nije laka, počevši od Egipta, nije to tako daleko i stvarno moramo biti Bogu zahvalni što smo ovdje. To je odluka, znaš, ono, Bože, ok, bit će sad sve u mom životu po tvom. I onda se počnu otvarati ti pretinci i stalno se otvaraju novi, znači brak. Bože, ja hoću curu s kojom mogu moliti. I onda se uhvatim za glavu jer iz mobitela izbacim 70% žena. Ali ok, bit će Bože po tvom, onda bude još bolje. Koji su moji sveci?
Sada, lako je biti hipster u Zagrebu. Lako se moli Svetom Anti, Svetom Josipu. Ja sam to i naveo u tekstu. Aj, ti se moli službenici Bože i Đakomi Đorđi, koja je zapravo trebala biti svetica, ali zbog povijesnih okolnosti nije. I skuži sam da volim i te marginalce. Recimo, Alexa Beniger mi je jedan od prvih s onih sličica s kojima sam se prije smio starim bakicama da se mole, a sad imam lijepu hrpu. U međuvremenu sam dodao još i Alexa Beniger, Giacoma Giorgia i slugu Bože koji još nije sluga Boži, Gilbert Key Chesterton. On mi je tamo i kad otvorim mobitel dolazi mi Ante Antić, kojem redovito hodočastim svaki put kad registriram auto. Zapravo, i oni su svi gore na nebu, naši zagovornici. Kad shvatiš što je poanta s tim svecima i molitvom krunice, kad shvatiš ko imaš oružje u rukama, ali moraš stvarno povjerovati dragom Bogu da si jak s njim, onda uđeš u to. Svima, evo veliko mi je zadovoljstvo biti ovdje, konačno nekako među svojima, jer mislim da me većinu mog života gospodin baš iskušava, jer eto uvijek se nađem u nekakvim dominantno, ne nužno ne katoličkim, nego baš antikatoličkim krugovima. Tako da se često nekako na početku barem osjećam osamljeno, ali onda nekako eto gospodin mi da snagu pa uspijem svjedočiti, održati se, čak i mijenjati tuđa ponašanja. Tako da, recimo, biti katolik, biti konzervativnijeg, recimo, svjetonazora nije baš učestala pojava među start-upovima s kojima ja radim u cijeloj toj tehnološkoj sceni. Ima nas zapravo jako, jako malo. Onako, baš ljudi koji će javno reći da su katolici, koji će javno govoriti o svojim vrijednostima, koji će javno pričati protiv pobačaja. Također, eto, sviram u bendu, kao što je Marin bio spomenuo. Inače, u tom bendu sam isto tako usamljen, znači jedini od nas, četiri, ponekad i pet, jedini vjernik. I eto, uspio sam jednu stvar postići, a da dečki su prestali psovat Boga, barem koliko ja znam u mojoj blizini, jer sam ja na tome inzistirao i na to sam baš reagirao. I jedna zanimljiva situacija se dogodila nedavno, dakle sad taman prije ovog Uskrsa, a to je da nam je na jedan datum bio potvrđen jedan od najvećih gigova za najveći honorar do sada. I dečki su naravno to prihvatili, jer sam ja, ne gledajući u kalendare, se radilo o više tjedana prije termina. Ja sam isto potvrdio, rekao da, super, petak, zašto ne? I onda sam skužio da je to veliki petak. I onda sam automatski to otkazao i to je stvorilo velike probleme organizatoru. Međutim, uspio sam se odupreti i dečki se čak nisu ljutili kao što bi se možda ljutili da me manje poznaju. Eto, tako da ima me u glazbi, ima me među startupovima, ima me na Facebooku gdje primam, kad objavim da sam bio na Hodu za život, gdje dobim 400 hejterskih komentara. Tako da sam nekako, imam prijatelje, mogu reći poznanike s jedne i s druge strane, tako da ne mogu reći da sam u takozvanom echo chamberu. Što je isto svojevrstan blagoslov, jer mogu zaista vidjeti i znati kako te dvije strane, kako svaka strana razmišlja. I eto, volio bi i vjerujem da se zalažem za nekako bolje razumijevanje katolika i ne nužno ne katolika, nego baš antikatolika. Od uvijek je glazba bio neki moj izvor koji ću slušati kad sam tužna i kad sam sretna. I naravno, duhovnost i Bog je igrao cijeli moj život jako veliku ulogu, ali u tom trenutku kad su se spojile te dvije stvari, u meni se dogodio neki klik i evo, ja imam čast danas se baviti duhovnom glazbom u jednoj Hrvatskoj gdje sam, nakon što sam bila u Poljskoj i natjecala se sa jednom Amerikom, Kolumbijom, Španjolskom i slično, gdje sam vidjela koliko su mi kao mala država zapravo jako, jako razvijena u toj duhovnoj glazbi. I baš bi se nadovezala na to što je Ante rekao, da je zapravo jednostavno se baviti takvim stvarima kad živiš u jednoj Hrvatskoj, evo sad i Zagreb. Evo, kao što smo isto Marin malo prije rekao, ja sam iz Švicarske gdje nema, odnosno tamo sam rođena i nema toga. Moji prijatelji danas malo po malo slušaju i obraćaju se na način da vide kako živim i vide da drugačije živim. I ono što je, na koji način ja djelujem je taj da prihvaćam ljude, da ih slušam i da se ne namećem previše. Dakle, imam taj neki svoj način i jednostavno mi smatram da je jako važno biti primjer, jer treba biti u skladu i riječi i djela i nastojim biti autentična. Ne ide mi uvijek najbolje, ali evo, uz ovako predivne ljude kao što se vi, evo, dosta vas poznajem i sretna sam ako ću još vas upoznat. Dakle, mislim da je jako važno, evo, ta jedna zajednica koja predstavlja drugu obitelj kao što je to i kod mene.
Znači, ima nas različitih. I to je ono što mi se jako sviđa, što ljepotu i bogatstvo tog katoličanstva, osim što smo pozvani na borbu, smo pozvani na to da budemo svoji, različiti smo svi. Gle, nekog će mladog više privući netko ko, ajmo reći, cool, katolik, karizmatik. Nekog će možda ipak ta neka tradicija privući. Dakle, mislim da je baš jako bitno u tome da međusobno, da se niti ne osuđujemo, jer često se to zna dešavati, bar sam ja to doživjela i bude mi jako žao kad u crkvu vidim da se jedna bakica ljuti na jednog mladog ili obrnuto. Ljudi smo, mi smo oni koji činimo između ostalog crkvu i mislim da je ovo baš ljepota ta da budemo nakakvi jesmi, kako smo stvoreni, nesavršeni, ali opet u njegovim očima predivni i da jednim drugima to dajemo do znanja.